4. hrvatski predsjednik i ne budete li me izabrali, najebali ste. Obrezan sam, bilo je 5 stupnjeva, sad ćemo malo vidjeti kasnije. Ivane, ovo samo može budala ili oduševljeni. Sve što radi, sam ja fiu. Tebi iko popuši ili moraš i ti koji ja drkati? Airbus 380. Evo me u šumi, serem, jednostavno serem, kakam. Ja sam reinkarnacija Isusa Krista, Isus koji je došao. Ti evo, jesam. Jel tako da nije, ne valja ništa? Mem ga ja, čekaj, to je fino to. Čekaj, ja. Pojest kakav na jelu, takav na djelu, jel tako? Jebem im gajde. Ne treba vama samo lova, vama treba neko i kurac popušti i izdrkat ga. Ne! Ne nasmrljati, ne! Pupnice! Šuti! Ja prnam. Pa ću me seljat prniti, može? Može. Udate, curo, ne udate, imam li šanse? Čekaj, ka pričam, jebem ga ja! Želim, hoću, moram biti predsjednik te naše lijepe domovine Hrvatske.